Kao što si kazala, građani bi se ovdje trebali početi okupljati oko 17 sati. Povod novog mirnog prosvjeda građana prigradskih mostarskih naselja u blizini deponije Uborak je taj što na posljednjoj sjednici zastupničkog doma parlamenta federacije nije usvojen zaključak kojim bi se vlada federacije obvezala na provedbu svih zakonom predviđenih mjera vezanih za sanaciju i izmještanje deponije Uborak. Građani okupljeni oko inicijative jer me se tiče, zato smatraju odgovornim HDZ, BiH i SDA, čiji zastupnici nisu podržali ovu inicijativu, a drže poluge vlasti kako u gradu Mostaru, tako i u federaciji. Isto tako kazali su kako se sporazum postignut prilikom deblokade deponije prije nešto više od mjesec dana djelomično poštuje. Poslušajmo izjavu. Do sad ovo što je dogovoreno se jedan dio poštuje. Znači, počelo se čist oko same deponije Uborak, potoka Sušice, znači radi se to već 10 dana. I stvarno se radi kako treba. Dalje, urađena su mjerenja u ponedjeljak, koliko imam informaciju. Također iz inicijative jer me se tiče dodaju kako su primijetili kako je u ponedjeljak i utorak došlo do nepropisnog odlaganja otpada na deponiju, a taj otpad nije prošao sortirnicu. U telefonskoj izjavi za našu kuću direktor deponije Abdurahman Bečirović je kazao kako se radi o fermentiranom otpadu, što je dogovoreno na sastanku prošlih petak, a čime se i složio, kako on tvrdi, i federalni inspektor, da taj se otpad odloži, a bez prolaska kroz sortirnicu. Također moramo dodati kako je nakon ove propale inicijative za sazivanjem tematske sjednice federalne vlade na sjednici zastupničkog doma federalnog parlamenta, trebalo bi doći, kako su najavili iz inicijative, i do pokretanja te inicijative na federalnom domu naroda na današnjoj sjednici. Mi ostajemo ovdje na Uborku, čekamo okupljanje građana i više informacija donosimo u idućim informativnim emisijama.